Hrvatska državna samouprava je najznačajnije političko tijelo Hrvata u Mađarskoj i već preko 20 godina formira društveno politički život Hrvata u Mađarskoj. Na čelu Hrvatske državne samouprave je predsjednik, a zapravo najvažnija je Skupština Hrvatske državne samouprave koja je, ima 31 člana iz raznih županija, raznih regija gdje žive Hrvati, znači predstavni su svi Hrvati u Mađarskoj. Hrvatska državna samouprava ima kao glavni cilj očuvanje hrvatskih tradicija, kulture i jezika. I s druge strane, zadnjih godina proširivanje tzv. Kulturne autonomije. U sklopu toga smo počeli izgrađivati institucionalno zaleđe Hrvata u Mađarskoj, tako smo utemeljili razne institucije u svim regijama, prije nekoliko godina kulturne institucije, a zadnjih nekoliko godina smo odlučili da trebamo pojačati školstvo, obrazovanje na hrvatskom jeziku. U skladu s time smo utemeljili novi školski centar u Sambotelu i metodički centar Hrvata u Mađarskoj, a kao sljedeći veliki cilj je utemeljenje hrvatskog kolegija koji će se zvati Kolegijum Croaticum, gdje želimo okupiti mlade studente Hrvate koji bi trebali biti baza buduće inteligencije Hrvata u Mađarskoj. Mi smo na neki način partneri svih hrvatskih samouprava širom zemlje, županijskih, mjesnih, isto tako partneri hrvatske i mađarske vlade, vjerujem civilnih udruga, a isto tako jako dobro surađujemo sa hrvatskim manjinom i susjednih zemalja. Znači, to je jedan dosta široka zadaća i gdje je aktivna Hrvatska državna samouprava i vjerujem da u buduće će se isto tako na tom polju biti sve aktivniji i da ćemo biti sve uspješniji. Po statistikama i po tradiciji, po kulturi, po povijesti znamo da se Hrvati koncentriraju najviše na ovom južnom dijelu. Naravno, imamo Hrvate i na sjeverozapadu, na zapadu Mađarske, ali nekako je najveća koncentracija ovdje na jugu, u prvom redu Baranja, Podravina i Bačka. Stoga, evo, naše najviše institucije je upravo u ovom kraju, tu ima i najviše mjesnih samouprava, najviše kulturnih udruga, ali koji se tako jako dobro surađuju sa Hrvatima iz drugih krajeva. Po tradiciji Hrvati su katolici, vjerni i vjernici, i to se vidjelo i po raznim statistikama gdje se pokazalo da su od svih zapravo naroda u Mađarskoj Hrvati najveći vjernici, ako mogu tako reći, evo, kažem po statistici, a i to vidimo i u svakodnevnom životu, da Hrvati odlaze još u velikom broju i na svete mise, obilježavaju svoje blagdane. I u tom isto tako radi Hrvatska državna samouprava. Tu bih posebno istaknuo državno hodočašće koje organiziramo svake godine u drugoj regiji. Ove godine ćemo mjesto će biti naše svetište ovdje Hrvata i Jugomađarske u Đuru. U današnjem svijetu je možda teško animirati ili teže animirati mlade nego prije, međutim, i to pokušavamo na razne načine uključiti mlade u društveno, politički, a isto tako kulturni život Hrvata u Mađarskoj. U kulturi je to lakše, ali želimo i da se angažiraju na drugim poljima i zato organiziramo razne programe, a kako sam i rekao, najnoviji primjer je to taj Kolegijum Croaticum gdje će pokušavamo okupiti studente koji će onda moći čak još više izraziti svoje hrvatstvo. Nažalost, ova situacija već koju pratimo ili koja nas je zadesila već prije 2 godine i takako utječe na rad i naše zajednice i na život naše zajednice. Znamo kakvih je bilo problema u školama, to su naši nastavnici, naši roditelji, djeca isto tako doživjela, ali i u polju kulture nije bilo skoro 2 godine programa. Još i ovog proljeća smo morali i mi kao državna samouprava, ali i mnoge druge samouprave
samouprave, civilna društva su morali odgoditi ili otkazati razne programe. Nije bilo druženja, nije bilo okupljanja i to je itekako se osjećalo i negativne posljedice imamo i sad. Biće sigurno teško ponovo ljude okupiti, animirati, ali evo tu smo da to uradimo. Ja vjerujem da sad će ljeto, da će se polako vratiti ljudi i da će moći ponovo biti zajedno, uživati zajedno. Naravno, u organizaciji raznih programa i života Hrvata u Mađarskoj najvažniji su ljudi, najvažniji su entuzijasti koji će te programe organizirati. Uvijek je važna i financijska potpora. Mislim, možemo reći da što se toga tiče, možda nikad toliko nije bilo pozornosti posvećeno manjinama kao sad. I sve te programe, ideje nas prate i financijski, u prvom redu Mađarska država, ali financijsku potporu dobijamo iz Republike Hrvatske. Često koristimo i natječaje i Europske unije, znači pokušavamo, znači, za sve one ideje što želimo ostvariti financijska sredstva, naravno u prvom redu iz Mađarske, a kažem i iz drugih izvora. Hvala Bogu, mnogo naših naselja ima partnere u Hrvatskoj, to od Gradišća do Bačke, i itekako pomaže u organizaciji raznih programa, a isto tako i u čuvanju identiteta, i vjerujem da te veze treba proširiti i da će biti interesa i kod drugih hrvatskih ili naselja i udruga koje još možda nemaju partnere, da se nađu prijatelji u Republici Hrvatskoj. Mi smo odlučili prije par godina iskoristiti ovu situaciju što se pruža manjinama i zato obnoviti mnoge naše institucije, odnosno zgrade u tim institucijama, ili isto tako graditi nove. I hvala Bogu, evo, u tijeku je obnova škole našeg obrazovnog centra u Santovu. Prije nekoliko mjeseci su djeca, gimnazijaci, mogli useliti u novu zgradu obrazovnog centra Miroslava Krleže. Prije par godina smo predali zgradu u Sambotelu, koju želimo još i proširiti ovih godina. Znači, što se tiče školstva, ja mislim, i naših institucija, možemo biti ponosni da naša djeca pohađaju školu u modernim, lijepim zgradama, ali isto tako će se obnoviti i klub Augusta Šenoje, koji je već, evo, radi blizu 40 godina, i sad će biti prilike za obnovu. Ja vjerujem da kroz koji tjedan će već posjetitelji moći uživati u prekrasnoj novoj zgradi kluba Augusta Šenoje. Obnovit ćemo naše sjedište u Budimpešti, radit ćemo taj kolegium Croaticum, gdje će preseliti i metodički centar. Znači, u tom svijetu smo i takako aktivni i vjerujem da ćemo moći biti ponosni i stvoriti ugodne trenutke za sve one koji će posjećivati naše institucije. Ja bih najsretniji bio da se više ne moramo govoriti o pandemiji i o svim ovim nedaćama koje su zatekle i našu zajednicu, ali cijeli svijet, i da prođe onako nekako, ako smijem tako reći, neka normalna godina, kada moramo koncentrirati samo na zadaće. Ono što je prvo najvažnije su nam izbori, i evo, ja bih iskoristio priliku i zamolio sve Hrvate koji su se registrirali da izađu na izbore i da podrže listu Hrvatske državne samouprave. Sljedeći jako važan zadatak nas čeka u jesen, to je popis pučanstva. Znamo da budućnost u neku ruku ovisi o tome koliko će nas izjasniti. Stoga mi organiziramo razne forume, okupljamo ljude kako bi ih, i pogotovo aktiviste koji rade u raznim naseljima, okuplje ljude, da ih isto angažiramo i da animiramo da kad bude za to prilike da se izjasne su Hrvati, jer bitno da se pokaže da nas ima što više, da nas ima više desetaka tisuća, jer to se, ti rezultati se prate i mnoge, i u budućnosti će mnoge stvari ovisiti o tome koliko će biti taj broj Hrvata u Mađarskoj.
Hrvati u Mađarskoj su svoj identitet, jezik i kulturu sačuvali već više stoljeća, neki čak možda od, kako se znamo iz povijesti od stoljeća 7. žive na ovim prostorima i očuvali su sve ono što su njihovi preci, što smo naslijedili od naših predaka. Ja vjerujem da će se to tako i nastaviti, iako je možda u ovom globalnom svijetu zato mnogo teže, međutim mi uvijek moramo naći puteve kako bi novim generacijama, nove generacije mogli usmjeriti prema tome da očuvaju sve ono što smo i mi dobili od naših predaka, znači da se i za nekoliko desetljeća i nekoliko stoljeća na ovim prostorima govori hrvatski.